Luding. Ne, navesti na 12.10. On je Zlatko igrao za Klinice, mnogo. Sjećam da se zajedno smo igrali. 65. 6. to je. 6. moje godište. Dakle, dobar dan iz nebesko-plavog salona, Cibalinog stadiona. Na početku smo tematske presice. Pozdravljam nazočne kolege novinare, pozdravljam naš internetski auditorij. U ugodnom smo društvu ovdje predsjednik uprave HNK Cibalija Zvonimir Hodak, dobar dan predsjedniče, i trener seniorske momčadi Damir Petrović, dobar dan i vama. Dobar dan. Kako smo rekli, ovdje smo sa jasnim ciljem, s jasnom svrhom. U fokusu našeg zanimanja je utakmica osmine finala Kupa Hrvatske. Sutra je gost Vinkovaca Zadar. Cibalija ima obvezu nastaviti dobru tradiciju i dobar niz u ovom natjecanju u zadnjih 5 sezona. Podsjećam, Cibalija je čak 4 puta bila polufinalist, u zadnje 3 sezone nije izbivala iz društva od 4 najbolja. U tom kontekstu, predsjedniče, pretpostavljam i vjerujem da Cibalija i u sutrašnjoj utakmici ima naglašene ambicije prolaska među najprije 8, pa onda možda i dalje ako se otvori put. Upravo tako. I to višegodišnje prisustvo u samoj završnici nas obvezuje i prepoznatljivost Cibalije po uspjesima u Hrvatskom kupu, dapače još više, obvezuje nas da vrlo ozbiljno pristupimo toj utakmici i naše ambicije mi ni ne skrivamo. Želimo odigrati prvenstveno jednu vrlo dobru, korektnu utakmicu i rezultatski pozitivno. Nerijetko se zna reći, pogotovo u situacijama koje su malo ovako klimavije, kao što je Cibalina trenutno, a mislim u smislu nekih rezultata i u smislu činjenice da je prvenstvo mnogo važnije od kupa, da će možda kup ostati u drugom planu, ali evo recite, hoće li biti tako ili neće? Pa ne, nama je ambicija vrlo jasna. Želimo se nadigravati sa Zadrom. Zadar imamo još otvorene račune od prošle sezone i bili bi vrlo zadovoljni kad bi pobjedili Zadar u ovom srazu i plasirali se dalje. To je cilj i ambicija kluba. Treneru, čuli ste što je pred stručni stožer i pred igrače na neki način stavila klubska uprava. Vaše razmišljanje, evo 26 sati prije početka utakmice otprilike, kakva su vaše razmišljanja? Pa mi moramo pratiti mišljenje, to jest želje logistike kluba, tako da ćemo mi sve pokušati napraviti da izvučemo pozitivan rezultat. Zadar je proligaš, klub koji se borio s Cibalijom prošle godine u prvoj ligi. Cibalija je još proligaški usmjerena i nadam se da će Cibalija, to jest moji igrači, pružiti dobru partiju i da će pokušati izvući pozitivan rezultat. Ova utakmica, ako možemo tako primijetiti, je višestruko važna, ne samo zbog te ambicije prolaska među 8 najboljih u kupu, nego i zbog toga da se kvalitetno pripremite za ovo što slijedi, a slijedi doista jedan težak raspored. I tu možda morate pametno neke stvari odvagnuti, pa možda čak i kadrovski djelovati u tom smislu, već sutra. Pa djelovat ćemo sutra u tom smislu sigurno, jer dolazi nam prvenstveni okršaj sa Zagrebom koji ima isto tendenciju vrha, proligašku ambiciju. Nakon toga idemo u Zaprešić, Inter Zaprešiću koji isto ima iste smjernice, tako da naravno da ćemo u tom smjeru i djelovati. S tim da sticamo okolnosti, to sad izgleda tako, ali nažalost imamo 3-4 igrača robita koje ću pokušati nekako rehabilitirati da budu spremni za prvenstveni okršaj. A u drugom smjeru ćemo dati priliku igračima koji nisu puno participirali u prvenstvu, to jest koji su došli u Cibaliju kao igrači koji jesu za Cibaliju i nadam se da će to sutra opravdati na kup utakmici protiv Zadra. Predsjedniče, svi 22-24 igrača Cibalije su zapravo u istom statusu, isti dan primaju plaću, isti dan treniraju, prema tome imaju iste obveze i kao što je rekao Petrović, doista sigurno nešto vrijede dočim su ovdje.
sigurno, apsolutno, naš kadar dužine koje je, kvalitativno je tu negdje i svi su pred ulaznim vratima za prvih 11. I u tom smislu i ova ambicija koju imamo, govorimo sad o kupu, ambicija postoji. Govorimo o prvenstvu, ambicija je vrlo jasna, vrlo kristalno jasna, to je povratak u prvu ligu i to s prvim mjestom koji imamo. Nadam se da ćemo kroz sezonu to ostvariti i na terenu. Tako da ove rošade male koje imamo nužne su, bez obzira da li je to kup utakmica ili prvenstvena, ali tu su igrači koji sigurno zaslužuju onaj status koji imaju u ovom klubu. Dobro, rekli smo da je ovo tematska presica, da je Zadar u prvom planu, što ne znači da ne možemo o nekim drugim stvarima porazgovarati. Sami ste se dotaknuli prvenstva, iza nas je 13 kola, dakle lagano smo zagazili u drugu trećinu. Cibalija je na diobi prvoga mjesta i s te strane mislim da sve nekako ide prema planu, imajući u vidu i uvažavajući sve što se događalo prošlog ljeta. Dosta je bilo promjena i stanovitih turbulencija, tako? Tako je, vrlo turbulentno razdoblje. Na našu sreću uspjeli smo ga prevladati s ovolikim brojem bodova koji trenutno imamo, što ocjenjujem kao izuzetan uspjeh. Negdje pri početku prvenstva bi potpisali možda i nešto drugo, bod 2 manje, neka druga pozicija, ali evo, borimo se, cilj nam je jasan i borimo se za ovo što i sad imamo, a to je prvo mjesto i da ne bude dioba, da bude uvjerljivo prvo mjesto na kraju. Naravno da ekipa kako sad izgleda vuče to breme priprema, odnosno loše odrađeni ili nedovoljno dobrih, ne bih rekao loše odrađeni, nedovoljno dobrih i loše tempiranih iz nama svima poznatih razloga, a to je ekipiranje u trećem, četvrtom pa čak i u petom kolu su neki igrači prvi put zaigrali. Mislim da smo vrlo uspješno prevladali sve te boljke početne, a ono na čemu sad treba maksimalno raditi je ta igra na koju smo mi u Vinkovcima navikli ipak u nekom drugom svjetlu, ali da ne gledamo sad u taj dio, bodovno smo zadovoljni i ostvaruje se plan koji smo zacrtali početkom sezone. Na koncu konca, u prvom planu je, čini mi se, rezultat, ako se sjetimo samo uvodnih 5-6 kola prošloga proljeća kad je Bojkova momčad igrala izvanredno, a od 15 bodova su 2 samo osvojena, čini mi se. Da, uvijek će to biti dilema. Nekakav raskorak. Uvijek će to biti dilema. Mnogi se sjećaju tog niza od 8-9 utakmica gdje smo dobijali sve pohvale i kroz javnost i kroz struku, da bi na kraju iz tih 8 utakmica izvukli 0 bodova. To je ono što se ne smije dogoditi. Ipak se bodovi pišu i sve. Nadam se da ta rezerva koja postoji u našoj momčadi, i fizički, a i onda bi rezultirala igrom, rezerva je sigurno velika i svakim napretkom smo mi bliže onom zacrtanom cilju, a to je prva liga. Treneru, ono što zasigurno hrabruje nije samo činjenica da je Cibalija prva ili na diobi prvoga mjesta ovog trenutka, nego i to što Cibalija, njezina seniorska momčad, ima još mnogo neiskorištenog potencijala. Dakle, puno prostora za napredak i za bolju igru. Pa tako je, ima tu sticajem okolnosti igrača koji su došli, a nisu iskorišteni kako treba, to jest tako je bila okolnost kakva se desila. Ne može niko utjecati na takvu jednu situaciju. Reći vam primjer da Conjar 2 puta lomi nogu, da Johnny ne spoji jedan kontinuitet treninga, da do sad do 13. kola participira 45 minuta, tako da naravno da se očekuje od takvih igrača da uđu u jedan ritam i da pomognu Cibali koliko mogu, naravno u ovom trenutku koliko su spremni. Desio se jedan, neću reći loš peh, ali desio se jedna situacija gdje je Topić imao svadbu, imao svoju obiteljsku ljepotu, sreću, tako da je izbivao oko 10 dana sa terena, tako da si i on tu poremetio malo bio ritam. I to pokazuje rezultat da 4-5 kola nije postigao zgoditak, a od njega smo mi živjeli prvih 6 kola, tako da i njega trebamo pokušati vratiti na jedan normalan put, da se vrati s tim golovima i da opet Cibali donosi bodove. Ali rezimirajmo, dakle, prvi ste i možete još bolje, to je dobra vijest za Cibaliju, njezine navijače, loša za suparnike. Cibalija ima još dosta prostora za napredak.
Da li će se to desiti u ovih 5 kola, ne mogu vam to tvrditi, ali mogu tvrditi da sa kvalitetnim pripremama polosezoni i odrađenim i sa jednim pomakom sa 3 do 4 kvalitetna igrača, što Cibalija ima moć i što Cibalija može to napraviti, jer Cibalija je jedna velika ustanova, jedan veliki klub u Hrvatskoj i u Cibaliji želi svaki igrač participirati, igrati i dokazivati se, tako da kroz jedan takav ritual Cibalija bi trebala praktički drugi dio biti dominantna i prepoznatljiva u toj Hrvatskoj drugoj nogometnoj ligi i da participira za vrh, to jest da se što prije osigura taj ulazak u prvu ligu. Dobro, dakle, vi ćete se pobrinuti da Cibalija prođe dobre pripreme, a onda ako sam dobro shvatio, trenera očekuje još nekakve kadrovske intervencije u momčadi tijekom zime. Hoće li to biti moguće s obzirom na financijsku situaciju u klubu? Hoće, radimo upravo na tome da si priuštimo ono što mislimo da je neminovno. Znači u svakoj liniji po jednog igrača ili već kako trener i struka to kažu, moramo razmišljati na način da smo iduće godine u prvoj ligi i da i taj prijelaz u prvu ligu ne izgleda onako kako to vrlo često zna izgledati. Uđe se iz druge u prvu i nije se ni ušlo, već se lagano razmišlja o ispadanju. To je ono što Cibalija sebi ne može i ne smije dozvoliti. Dobro, idemo sad za kraj doista još malo o ovoj našoj središnjoj temi. Treneru Zadar, kolege sigurno zanima sastav s kojim ćete sutra krenuti na Milinov momčad. Dakle, prvih 11, kako ste zamislili to prilike? Gledajte, imam jedno 3 do 4 dosta rovitih igrača koji su na granici, oni bi mogli participirati sutra u utakmici, ali to bi bio veliko riskiranje, tako da participiraju, možda bi ih izgubio za subotnju utakmicu koja je isto jako bitna za... Dobro, što je najizvjesnije, ajmo tako reći? Pa, Mazalović ima dosta je rovit, Milardović mi se tuži, Malibajić koji je jako lijepo ušao sa zadnja 2-3 kola, koji dokazuje jedan talent, raskošnost tog igračkog kvaliteta, tako da mogu vam reći u jednom smjeru, okvirno ne mogu vam reći sastav, jer ako vam kažem sad sastav, možda ću pogriješiti, možda ću otići u krivo, ali sigurno će Johnny će sigurno dobiti priliku, Tokić koji nije participirao sad zadnja 2 kola, koji je bio, ima tu svadbu i nije bio u prvom kadru, tako i Tokića ćemo pokušati kroz utakmicu vratiti. Mužinjak koji je operirao zube i koji ima te 2-3 operacije, tako da i on se oporavio još u program i njega ću koristiti jer nije igrao 2-3 utakmice. Tako da i Perković se oporavio od svoje povrede i Perkovića ćemo koristiti, tako da vidjet ćemo Čuljak u kakvom je stanju, ako ne onda ćemo probati napraviti, eto i tu je taj Maričić Dominik Maričić. Dominik Maričić koji je jedini kandidat za taj lijevi bok, pa ćemo možda vidjeti u tom smjeru da li ćemo dati priliku od početka ili drugo povremeno da vidimo i u tom smjeru kvalitetu i tako da Kujundžija nije radi žuti kartona nastupio i on će nastupiti od početka, tako da... Dobro, ako je sastav malo maglovit, sustav nije, on je razrađen na onih 4-2-3-1 i što najvažnije koncepcija igre, kakva će biti, kako ćete krenuti sutra na Zadrane? Pa, slušajte, Zadar je ipak prvoligaš koji nećemo jurišat, naravno, ali ćemo parirati vjerojatno kroz sredinu terena, nadigravati se i pokušati poentirati, pogotovo igramo kući pred našom publikom, tako da Cibalija kod igra kući protiv svakoga ide pokušati pobijediti, biti dominantna i proći dalje. Imate se priliku sutra vi igrači zapravo u prvom redu oni rehabilitirati za ove loše zadnje izvedbe na gostovanjima i evo za kraj možda jedna poruka navijačima. Pa poruka navijačima je uvijek ista, koliko vidim kroz moj rad u ovom dijelu, oni nas prate po cijeloj Hrvatskoj gdje god igramo,
dođe grupa navijača, bodri, tako da apeliram i na njih da budu strpljivi, da podrže Cibaliju kroz kao 13. igrač i obećajem da ćemo mi stožer i igrači to njima vratiti na jedan kvalitetan način. Dobro, i navijači su imali što poručiti vama. Danas je navodno bio jedan konstruktivan razgovor na relaciji klubska uprava i dečki sa istočne tribine, popularni ultrasi. Ako nije tajna, što se događalo iza zatvorenih vrata? Pa nije tajna, da, to su ti neki odnosi kluba i navijača koji postoje definitivno i koji su vrlo konstruktivni kad god se dese ti razgovori. Imamo nekoliko tema, promjene zakona u ovom smislu, sprečavanja nereda je bilo je puno zahtjeva s njihove strane, bilo je puno upita s njihove strane na koje smo naravno imali odgovor. Mislim da je to jedini način kako konstruktivno razviti i odnose međusobne i unaprijediti stav ultrasa prema Cibali i stav uprave prema samom klubu i imamo dogovor da će to u budućnosti isto tako. Raskoraka nije bilo nikakvih? Pa raskoraka uvijek ima navijačima. Navijači žele ono top najbolje za klub što je moguće. Naravno da su to i naše želje, sad nije uvijek realnost ta koja je brzo izvediva. Ja čestitam na njihovim željama, nama, i čestitam i na brzini, želji ispunjenja brzine te i nestrpljivosti njihove, jer donekle ona nas gura isto u nekom smjeru brže reagirati. Da li će to sve biti moguće ili ne, i oni vrlo dobro znaju da je situacija takva kakva je. Pomake koje smo napravili u zadnjih godinu dana definitivno vide, primijete i oni i ide u dobrom smjeru. Dobro, toliko od mene za vas dvojicu, kolege. Neka pitanja možda? Sve smo čuli. Ako je tako, onda želim svu sreću vama i Cibali i sutra i nadalje. A mi ćemo se sa ovog istog mjesta javiti nekom drugom zgodom. Do tada, doviđenja svima. Doviđenja.